Srdačno vas sve pozdravljam. Kao što znate i kako je Ivana već rekla, u razdoblju 13. do 26. rujna, znači provodili smo prvu fazu popisa stanovništva kućanstava i stanova na području Republike Hrvatske, fazu samopopisivanja i ono što nas naročito veseli da je uspješno popisano preko 1.420.000 građana. Samopopisivanjem i nisu uspješno završili samopopisivanje ili oni koji još jednostavno nisu stigli do jučerašnjeg dana, da to svakako učine danas do 24 sata. Što znači da će i druga faza terenskog popisivanja, kada na teren izlaze popisivači, dakle faza terenskog popisivanja započeti sutra. Tako da, evo, nešto manje od 8000 naših popisivača sutra će početi sa terenskim popisivanjem kako bi popisali sve građane koji se nisu uspješno samo popisali u prvoj fazi popisa i kako bi, kako već i znamo, preuzeli kontrolnu šifru od građana koji su se samostalno popisali. Sve županije i mogu reći da je povratna informacija jako pozitivna. Naši popisivači su, dok god je trajala kada faza popisivanja, vježbali na aplikaciji i potpuno su spremni sutra izaći na teren i početi popisivati naše građane. Ono što bi isto napomenuo je da, s obzirom da smo imali dosta upita naših građana i u našem call centru, da bi htjeli, recimo, promijeniti neke svoje iskaze na određena pitanja, to će biti omogućeno u trenutku kada popisivač dođe na vrata građanima i preuzeti šifru.